Općina Lukavac u saradnji sa javnim ustanovama po prvi puta organizuje Lukavačku zimu, manifestaciju koja će obilovati kulturno-zabavnim, ali i prodajnim sadržajima. Organizatori najavljuju bogat program u okviru kojeg će biti organizovane predstave za djecu i zabavno-muzički program, a također planiran je i novogodišnji bazar sa akcentom na prodaji domaćih proizvoda. Danas je održan radni sastanak u općini Lukavac sa predstavnicima javne ustanove Centar za kulturu, stručne službe općinskog načelnika i službe za upravu, konkretno odsjeka za društvene djelatnosti, gdje smo dogovorili neke od aktivnosti koje će se održavati za vrijeme novogodišnjeg bazara, koji starta 17. decembra, dakle u četvrtak ove sedmice. Zamišljen je otprilike, znači, kulturno-zabavni program koji će početi od vikenda 18. i 19. Predviđeni su koncerti, predstave za djecu, također i naredni vikend 25. i 26. isto, znači, muzika uživo i predstava za djecu. Novogodišnji bazar je, dakle, zamišljen na način da pored naših lokalnih domaćih proizvođača u ponudi također budu čajevi, kuhana vina, palačinci, vafli za naše najmlađe, kako bi, dakle, bila raznolika i široka ponuda kako i za stariju, tako i za ovu malu mlađu generaciju. Pokloni, ukrasi, nakit, unikatne rukotvorine, hrana i piće nudit će se posjetiteljima na štandovima koji će biti postavljeni na otvorenom, a sve kako bi se ispoštovale higijensko-epidemiološke mjere. Lukavačka zima bit će organizovana na gradskom šetalištu, odnosno ulici Branilaca Bosne, gdje će se u narednih 20 dana stvoriti mogućnost za više posjeta građana bez stvaranja većih gužvi. Cilj je, kako su istakli organizatori, sugrađanima u ovim teškim vremenima olakšati i uljepšati praznike. Svakako ću iskoristiti ovu priliku i pozvati sve naše građane koji odluče da posjeti novogodišnji bazar koji će evo trajati od 17. decembra pa najvjerovatnije do 6. januara 2021. godine. Dakle, da se prilikom posjeti pridržavaju svih epidemioloških mjera koji su izdali naši krizni štabovi kako bismo, dakle, zadržali sigurnim sebe i sve učesnike, odnosno posjetioce novogodišnjeg bazara. Uz nedavno postavljen novogodišnji nakit i jelku, uži dio grada, to jest novo urađeno gradsko šetalište, ove godine zablistalo je posebnim sjajem i usvjetleće drvo. Atrakcija i novina su i pametne klupe koje sa brojnim funkcijama posebno interesovanje izazivaju među mlađim generacijama. A šlag na torti ove zime bit će svakako pomenuta manifestacija koja će Lukavčanima pružiti priliku da na otvorenom uživaju u prazničnoj čaroliji u svome gradu i na taj način isprate najljepši dio godine. Svi oni koji žele učestvovati na novogodišnjem bazaru, organizatori su pozvali da se jave na brojeve 035-574-700 i 063-391-827, a sugrađane i goste pozvali su da dođu u Lukavac i uživaju u prazničnoj čaroliji.